I pozdrav za ekipo i dobrodošli u novi video. A ti ako još nisi dio za ekipe, ja stvarno ne znam šta ti čekaš. Opali to crveno subscribe dugme kako bi postao dio najjače ekipe na Balkanu. Ja sam doktor i danas ćemo pričati o tome zašto će granola koristiti 73-ku. Evo ga doktor, ja ko Goku, svaki klipu obraća se Bogu, lajkuj klip, komentariši klip, šeruj klip, ej. Vidjeli smo u 67. poglavlju mange Zmajeve kugle Super da granola želi originalnog 73-ku, ali postavlja se pitanje zašto. E pa zato sam ja ovdje da vam odgovorim zašto će granola koristiti 73-ku. Svi znamo da granola ima ono njegovo oko koje se zove Otamel i koje funkcionira kao Jarvis kod Ironmana. E sad, ako sam ja donekle u pravu, sa ovom teorijom koju ću vam tek reći, ovo će biti jedno ludo poglavlje. Iako zanimljivo, pretpostavimo da Otamel ima umjetnu inteligenciju, što valjda ima. To znači da onda treba imati neku bazu gdje je spojena izvorna panja koji mu omogućava da radi. Ta baza je sigurno naprednija od Bulminog Capsule Corpa jer ima jaču tehnologiju i jača računala, pretpostavljam. Pa kako bi onda granola mogao iskoristiti 73? Pa to je vrlo lagano. Znamo da 73 zapravo je jedan veliki hard disk koji može kopirati, točnije krasti tuđe sposobnosti i pokrete, te ih koristiti kao svoje. Ako granola to zna, a ja pretpostavljam da zna, onda on može iz njega izvući te poteze kao što je to napravio Goichi. Kad granola izvuče te poteze iz 73-ke, vjerujem da će ih staviti u računalo gdje će Otamel imati pristup tim potezima, te će kad zatrebaju granoli, pretpostavljam da će ih slati putem računala i preko oka će primati informacije o potezima. Ali imam neki osjećaj da granolu najviše zanimaju Mirusove moći, Mirusove anđelske moći, koje je 73 kopirao i koje su skrivene u njemu. Jer do sad nitko nikad nije imao pristup i ovo otvara potpuno nova vrata za negativce koji će postati doslovno jaki kao anđeli, ako ne i jači. Anđelske moći nisu slabe i ne smijemo ih podcjenjivati, kao što smo već vidjeli sa gospodinom Morom koji je koristio anđelske moći. Da bi granolino tijelo izdržalo te moći, on će morati jako naporno trenirati i preći jako veliki i dugačak put dok će ih tek moći koristiti, jer stres koje one nabijaju na tijelo je zapravo jako nevjerovatan. Znamo da granola nije anđeo, možda je Saiyan, ali sumnjam možda je zapravo neka treća vrsta koju još nismo ni vidjeli u Zmajevoj kugli, što me iskreno i ne bi čudilo. Ili će granola napraviti neku svoju vojsku, te će željeti pokoriti cijeli svemir i bogove uništenja te samoga Zenoa. Da vi mislite zašto će granoli 73, siguran sam da imate neku ludu teoriju koja bi mogla biti istinita. Zato napišite ju dolje u komentare. Hvala ti što si odgledao ovaj video do kraja. Ako ti se svidio ovaj video, ne zaboravi ga lajkati te podijeliti sa prijateljima koji vole Zmajevu kuglu. Pretplati se na kanal i stisni zvonce kako bi saznao sve novosti u vezi Zmajeve kugle. To bi bilo to od ovog videa, mi se vidimo u nekom idućem. Pozdrav!